Josip Šalković, 22-godišnji je Karlovčanin koji je sve svoje sugrađane i sugrađanke iznenadio novom mobilnom aplikacijom Karlovac to go. Ambicioznom studentu Fakulteta elektrotehnike i računarstva ovo je šesta aplikacija, ali nikako ne i posljednja. Karlovac to go novi je projekt, tek nedavno završen, a osmislio ga je mladi Karlovčanin Josip Šalković. Razlog nastanka ove mobilne aplikacije porast je broja turista u Karlovačkoj županiji, koji putem ovog programskog rješenja mogu na jednom mjestu pogledati sve događaje koji su trenutno aktualni u gradu. Isto tako mogu pregledati sve obližnje barove i restorane, te pronaći idealni smještaj. Ljudi kada otvore aplikaciju, automatski im se prikazuju događaji. Događaji su podijeljeni u tri vrste, znači događaji koji su trenutno aktualni, oni koji će se dogoditi danas kasnije i oni koji će se dogoditi nakon današnjeg dana. Znači, korisnici mogu saznati iz događaja doslovce sve, znači od kad do kad se događa, na kojim mjestima, da li je ulaz besplatan ili se plaća, na koji broj telefona mogu nazvati ukoliko im trebaju neke dodatne informacije, mogu posjetiti web stranicu ukoliko ima, mogu poslati mail ukoliko ima i također mogu vidjeti opis događaja, znači detaljni opis čega, šta će se događati. Kako bi ova aplikacija mogla uspješno funkcionirati, potrebno je ostvariti suradnju s vlasnicima ugostiteljskih objekata, restorana, hotela i apartmana, te organizatora raznih događanja. Ja sam im dakle poslao mail. Znači, poslao sam im mail kojim sam im obavijestio da sam napravio to što sam napravio. Do sada su im se nekolicina javila, vjerojatno druga nekolicina nije možda ni pročitala mail, ne znam. Ali uglavnom dobio sam povratne informacije već o nekoliko zainteresiranih, primjerice nekoliko smještaja, čak i turistička zajednica grada Karlovca to prihvatila, tako da to je sad u procesu sve toga, tako da ih moramo obavještavati. I također sam pripremio dva obrasca za ljude, znači koji su vlasnici restorana i oni koji organiziraju događaj, tako da mogu popuniti mi te obrasce, poslati mi na mail kako bih ja mogao u svoj sustav ubaciti, znači, događaje restorane ukoliko nisu aplikacije još uvijek. Josip je svjestan da se danas puno stvari može pronaći na društvenim mrežama i internetu, ali smatra da su te informacije prilično razbacane, pogotovo kada su turisti u pitanju. Upravo zbog toga je pokušao sve najbitnije složiti na jedno mjesto i nada se da će turistima to olakšati snalaženje u Karlovcu. Turistička sezona još uvijek je u tijeku, ima broj turista raste, pa nadam se da će oni isto to podržati jer aplikacija je dostupna na hrvatskom i na engleskom jeziku. Inače, Karlovac to go šesta je aplikacija koju je Josip osmislio, te četvrta koja je vidljiva. Neke od njih su i nacionalni projekti, što je odlično s obzirom da je zbog veće potražnje na nacionalnoj razini uvijek lakše. Prvo što sam radio za Karlovački javni prijevoz, to je trenutno u stagnaciji jer očito, mislim, ljudi iz autotransporta nisu još za suradnju bili spremni, a recimo dosta dobar projekt mi je bio sa HŽ-om, tamo sam napravio baš njihovu aplikaciju s kojima sam imam dogovorenu suradnju i ugovor, tako da to sad non stop podržavam i ovaj sad nadam se da će projekt zaživjeti i da će ljudi prepoznati to. Iako pun ideja, Josipu je trenutno najbitnije skoncentrirati se na završetak studija i traženja posla u struci. A ne sumnjamo da ga po svemu dosad viđenom čeka iznimno uspješna i svjetla budućnost.